kaže da postoje ljudi koji su duboko svjesni da je konsenzus i međusobni respekt formula za ovu zemlju, da je budućnost u širim integracijama, u dobrim odnosima sa susjedima i u međusobnom unutarnjem poštovanju. Koja je alternativa? Alternativa je stalni ciklusi sukoba i konfrontacija koji su krvavo koštali naše očeve, djedove. A činjenica je da neki koji se i danas dobro pitaju ne znaju i ne mogu funkcionirati bez sukoba i konfrontacije. Pa to isto, evo, čovjek kojeg sam spomenuo je definitivno osoba koja pliva samo u takvom ambijentu. A dobro, ali ja se sjećam situacije kad je bio taj famozni tramvajski paket, kad smo se mi našli oko toga ne iz istih razloga, ali smo bili protiv tramvajskog paketa, oni zbog entitetskog glasovanja, a mi ne samo zbog toga, nego i zbog zahtjeva da Hrvati dobiju realan instrument zaštite svojih prava u državnim institucijama, prvenstveno u parlamentu. Ja sam otvorno rekao tada Harisu Silajđiću: gospodine Silajđiću, nemojte samo da se nađemo po ovom pitanju. Dajte da se nađemo s drugim važnim pitanjima za stolom i da tražimo rješenje. Krucijalna riječ, ne iz istih razloga. A to će biti moja poruka sad, naravno, vidit ćemo kako se... Cijenje gledatelji, gost večerašnje emisije Dobar loš zao i dalje gospodin Martin Draguž, kandidat za hrvatskog člana predsjedništva, kandidat inače koalicije HDZ-a 1990 i HSP-a Bosne i Hercegovine. Pitanje za večeras vam je istaknuto dobrim dijelom emisije. Može li Martin Raguž pobijediti Željka Komšića u trci za hrvatskog člana predsjedništva BiH? SMS poruku, roc da ili roc ne, to su dakle dvije moguće ključne riječi. Pošaljite na broj 091-410-701, čeka vas lijepa nagrada kompanije Pepsi na koncu paket ovog prekrasnog osvježavajućeg pića za ove vruće dane. Jedna super kvalitetna i fina majica. Vrijeme za prvi blok reklama. Kupujte dobro, kupujte provjereno. Garancija o podrijetlu i pređenim kilometrima. Garancija 6 mjeseci na motor i mjenjač. Svjetski priznati kvalitet. ISO 9001-2000. Autosalon Kramar. Ljubuški. Telefon 039-830-000. Mobitel 063-941-000 i 063-714-000. Autosalon Kramar. www.askramar.com. Platim pola Toyota, a odvezem cijelu. Fenomenalna financijska ponuda za sve Toyota modele. Pola platite sada, a drugu polovinu otplaćujte tek od 2011. Iskoristite grace period, uživajte u novoj Toyoti godinu dana, a nakon toga počnite otplaćivati drugu polovinu kroz mjesečne rate i period otplate od 12 do 48 mjeseci putem Unicredit leasinga. Ako Hertz bi Išće polje mosta. Izaberite policu s kojom ste uvijek sigurni. Osigurajte svoje vozilo, svoju imovinu, život i zdravlje. BSO, to je to. Dakle, emisija Dobar loš zao ide dalje. I dalje u studiju gospodin Martin Raguž, zamjenik predsjednika HDZ-a 1990 i kandidat ove stranke i HSP-a, dakle koalicije HDZ-a 1990 i HSP-a Bosne i Hercegovine za hrvatskog člana predsjedništva. Listopadski izbori kucaju na vrata, politička temperatura raste, diže se, 4 ozbiljna kandidata u Hrvata za jedno mjesto. Hoće li to na koncu, gospodin Raguž, biti utrka gdje je netko pobjedio za prsa? Mislim da, ono, kao Usain Bolt, neće valjda niko protrčati, ne bi valjalo za demokraciju. Da, ne bi bilo dobro za demokraciju, slažem se. Vidit ćemo, sigurno da će biti neizvjesnije nego ikada. Evo, ankete, spominjali ste vi ankete malo prije, one su i ovakve i onakve, međutim, na izvjestan način mogu makar djelomice oslikati raspoloženje biračkog tijela.
Pa evo, kad je u pitanju i vaš protukandidat, aktualni član predsjedništva Željko Komšić, njegova stranka je za sad vodeća u baš svim anketama na prostoru cijele Bosne i Hercegovine. Ne mora se to nužno reflektirati na njegov eventualni izbor u predsjedništvo, ali je element o kojem treba povesti računa. Pa sigurno, SDP je oporbena stranka i oni nastoje iskoristiti ovu situaciju, status quo i stagnaciju, u stvari zastoja stanja u Bosni i Hercegovini u svim važnim životnim oblastima i pretendiraju, dakle, što je legitimno pravo, pogotovo oporbenih stranaka, na takvu poziciju, ali nisam siguran, do izbora još ima 3 mjeseca, vrlo često te ankete osciliraju, a vidjeli smo i prije prošle izbora, te ankete su uglavnom davale prednost SDP-u, pa oni nisu to realizirali na samim izborima, iako će sigurno igrati značajnu ulogu. Ali ono što je istina, dakle, ako uporedimo te ankete u poziciji stranaka i ako uporedimo ankete kad je u pitanju hrvatsko biračko tijelo u Bosni i Hercegovini, koje su ciljano vođene i vođene su kao neovisne, evidentno je da je Željko Komšić na posljednjoj poziciji kad je u pitanju hrvatsko biračko tijelo. Dakle, da tu sad možemo praviti razne kombinacije i izvlačiti razne zaključke, ali... Dobro, pitanje je koalicijskog kapaciteta nakon izbora. Pitanje koalicijskog kapaciteta. Trenutno ne bih rekao da postoji neki čvrst plan da bilo ko pretendira da će biti u vlasti. Već sada svi pokušavaju reći mi ćemo se profilirati i bit ćemo otvoreni za suradnju na programu, ali to smo vidjeli sada, imali smo jednu potpisanu parlamentarnu većinu koja... Kad je u pitanju Ustav, što je bio naš stav, i to je bila 3. točka u 16 točaka programa parlamentarne većine, da se priđe donošenju novog Ustava, nažalost, neke od stranaka u parlamentarnoj većini nisu spremne na tu vrstu vjerodostojnosti da se krene u stvarno donošenje novog Ustava ili korijenitu ustavnu reformu, bez čega neće moći. I sad je pitanje kako doći do političkih snaga koje će prevladati sutra nakon izbora, koje će biti spremne zagristi taj najteži zalogaj za ovu zemlju, a bez toga, rekao sam, neće biti ozbiljnog pomaka. Sjećam također prije nekih mjeseci po 2 dana, tu gdje vi sjedite, bio je gospodin Ante Čolak u tom trenutku dopredsjednik, čini mi se, HSS NHI. I on je bio potpisnik programa s kojim je HSS NHI, ta stranka, pozvala sve buduće hrvatske dužnosnike izabrane od parlamenta do drugih funkcija da nakon izbora ne prihvate sudjelovanje u vlasti dok ne dođe do promjena, jasno crno na bijelo napisani, koji jamče i punu ravnopravnost hrvatskog naroda. Onog trenutka kad se sjedne ili u parlamentarne klupe ili u ministarske fotelje, cementira se stanje naredne 4 godine. Jer u ovakvom okviru nema načina da se promijeni. To je jedna dimenzija. Ali druga je dimenzija. Zamislite da nije bilo 5 hrvatskih zastupnika kad je bio travanski paket. To bi prošlo. Znači sad je pitanje krucijalno ko će sjediti u tim klupama. Ideja je da nekakvom vrstom ucjene, jer bez Hrvata ne može funkcionirati buduća vlast, se dođe do tih promjena. Jer onog trenutka, bez obzira tko sjedne, matematika